proteklim emisijama smo vam pokazali kako izraditi ili urediti namještaj u što manje truda. Zato ćemo vam danas pokazati nešto drugačije. Nemojte se odmah obeshrabriti jer će rezultat biti odličan. Sve što nam je potrebno pronašli smo na jednom mjestu. Vrijeme je da krenemo na posao. Za izradu ovoga lustera potrebno je izraditi drvenu konstrukciju od letvi koji smo prepilili na tri dijela. Drvenu konstrukciju smo sastavili sa šarafima, unutrašnjost konstrukcije smo izdubili, napravili mjesta za kavle. Od čelične šipke izradili smo ukrasni U profil koji stavljamo na rub drvene konstrukcije. Kabel za struju potrebno je izrezati na 5 jednakih dijelova. Drvenu konstrukciju i grla pofarbat ćemo prvo u crnu boju. Sad trenutno radimo pripremu spajanja žarulja na struju. To bi bilo sve.